Dobar dan, naravno pozdrav svima. Ravnatelj je rekao da smo održali jedan sastanak. Mi iz ministarstva smo danas u prvom redu ovdje da bismo definitivno se zahvalili tužbu podršku ne samo ravnatelju nego i svim nastavnicima, ali i osoblju škole koja je nažalost pretrpila jedan nemili događaj koji sigurno nije ostavio lijepe utiske niti djeci, ali mogu reći sigurno da je i ostavilo određene traumatsko iskustvo i ljudima koji rade. Zahvaljujem naravno i županiji koja se uključila kako se ne bi ponavljali događaji koji dovode u pitanje pohađanje škole, djece, njihovu sigurnost, utjecaj nekih od ovakvih čudnih zbivanja, ja to jedino tako mogu nazvati, jer konačno i po zakonu okupljanju i prosvjedovanju imamo potpuno jasno i glasno izrečeno da je zabranjeno svako okupljanje i demonstriranje oko odgojno-obrazovnih objekata, dakle pored i ispred i u, pogotovo u dječjim vrtićima i školama za vrijeme dok su djeca u objektima.